Poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj TV bujici. Naš večerašnji gost je gospodin Pere Smiljenić, bivši donačelnik Zagrebačke financijske policije. Čovjek koji je samo zato što je radio svoj posao dobio otkaz. O čemu se zapravo radi? Pogledajmo u prilogu koju su napravile naše novinarke Maja Šubarić i Marija Čolak pod nazivom Ajmo si pripomoć. Iako je prošlo punih 9 godina od kada je u javnosti izbila afera posmrtna pripomoć, glavni akteri još uvijek nisu odgovarali. Čovjek koji ih je obavljajući svoj posao za državu razotkrio, ostao je bez posla i još se danas bori za pravdu. Pere Smiljanić, bivši donačelnik Zagrebačke financijske policije, isprva je ukazao na kredit od 360 tisuća kuna, koji je tadašnji član nadzornog odbora, danas kandidat za gradonačelnika Zagreba Josip Kregar, navodno uzevši od umrlih, dodijelio sam sebi. Međutim, bio je to samo djelić nezakonitih radnji. Dosadašnjim rezultatima nadzora, o čemu vam dostavljamo detaljna izvješća o svim predmetnim kontrolama, nedvojbeno se došlo do zaključka da se u predmetnom radi o de facto svojevrsnom financijskom inženjeringu. Naime, posmrtna pripomoć udruga građana s jedne strane i Hrvatska lutrija s druge strane poslužile su akterima cijelog posla kao izvori financijskih i materijalnih sredstava za daljnje usmjeravanje istih putem kreditnih aranžmana, u pravilu na štedionicu Zlatica, kao i na komitente društva u vlasništvu posmrtne pripomoći, a na štetu posmrtne pripomoći odnosno njenih članova. Zbog istrage koja je provedena u udruzi Posmrtna pripomoć 2000. godine, blokirana su i zapečaćena čak 3 kata s dokumentacijom financijske policije u Albrehtovoj ulici. Iz toga je bilo evidentno da netko moćan želi zataškati aferu. Na površinu su isplivali podaci da kontroverzni dekan pravnog fakulteta u cijeloj priči nije sam, već ga pokrivaju Ivo Josipović, Boris Šprem, Franjo Valjak i još neki. Dopadale su banke. A udruga ne može držati novac bilo gdje, ne može ulagati u obveznice ili slično. Zbog toga se pojavila potreba za sigurnim ulaganjem. A ono što je bilo sigurno ulaganje su zaposlenici koji su to morali otplaćivati. To je bio motiv. 18 ljudi je to dobilo. Ne ja sam. Ali što se tiče toga, ja se oslanjam na razum ljudi da procjene da li je 7,5% razumna kamata, otplata u 5 godina, i zapravo činjenica da se na taj kredit vratio odmah, odjednom, ispričao se građanima. Krajem ožujka 2000. Centralna služba financijske policije naložila je istragu pogrebnih poduzeća. Inspektori su zatražili i istragu Hrvatskog društva skladatelja, kojeg je u to vrijeme predsjednik bio dr. Ivo Josipović. Uočeno je da Hrvatsko društvo skladatelja raznim društvima u vlasništvu posmrtne pripomoći doznačava znatna financijska sredstva na ime kredita. No ta istraga nikad nije odobrena, a iz društva skladatelja i danas se vuku mnogi repovi. Kao bitan aspekt kontrole ukazujemo na povezanost aktera posla, kako zaposlenika, tako i članova uprave i nadzornih odbora, posmrtne pripomoći Hrvatske lutrije, kao i njihovo participiranje u kreditima i financijskim sredstvima. U dosadašnjem tijeku nadzora utvrđeno je da postoji osnovana sumnja da su navedenim poslovanjima počinjena razna kaznena djela opisana u Kaznenom zakonu Republike Hrvatske, kao što su zlouporaba ovlasti u gospodarskom poslovanju, utaja poreza i drugih davanja, sklapanje štetnih ugovora, falsificiranje i krivotvorenje javnih isprava. Glavni inspektor Stanko Vidić tražio je od Smiljanića da svu dokumentaciju vrati direktorima sumnjivih poduzeća. Smiljanić je na to uložio primjedbu, što su njegovi nadležni shvatili kao neposluh. Dobio je otkaz, nakon čega se obratio mnogim institucijama, no primila ga je jedino Đurđa Adlešić, tadašnja predsjednica Saborskog odbora za nacionalnu sigurnost. Gospođa Adlešić mi je tako, kad sam to sve ispričao, faktički da je sigurnost moje obitelji i mene ugrožena. Saznao sam od nje, recimo, da je gospodin Kregar član Saborskog odbora ili savjeta za tajno prikupljanje podataka. Svaćate? Gospođa Adlešić mi je, ja to ljudski svaćam, rekla da je ona članica koalicijske vlade, nažalost da ona zna da su stvari još puno gore, ali da je ona nemoćna. Nedugo nakon ovog događaja financijska policija je ukinuta. Današnja je ponovno osnovana 2005. Pere Smiljanić javio se na natječaj i ponovno dobio posao. Za aferu posmrtna pripomoć do danas nitko nije odgovarao. Gospodine Smiljanić, kako se osjećate kao osoba koja je izvršavala nalog nadređenih
radila svoj posao, borila se za zaštitu interesa države, za zaštitu interesa državnog proračuna, za plaćanje poreza, za zakonito postupanje i onda dobijete otkaz. A kako se možete osjećati? Osjećate se žalosno? U početku ne shvaćate o čemu se radi, međutim, vrlo brzo, poslije jednog vremenskog odmaka, shvaćate i u principu, uvjetno rečeno, šta je pisac htio reći. Ja sam u startu, radeći taj posao, vjerovao u institucije sustava. Ja nisam pretpostavljao da bi moje ministarstvo i nadležne službe uopće došlo u poziciju da se ogluše. Mislio sam da to samovolja na razini službe. Nažalost, sam brzo shvatio da se radi o apsolutno sustavu gdje sve institucije države funkcionirale usuglašeno. Evo, ja još uvijek vodim sudski spor. Gospode Smiljanić, prije nego nastavimo naš razgovor, na ekranima će se uskoro pojaviti naše referendumsko pitanje. Ono glasi, bi li trebalo obnoviti kazneni progon aktera afere posmrtna pripomoć? Pa možete odgovoriti, dragi gledatelji, sa da i ne. Gospodine Smiljanić, je li točno da su vam na neki način indirektno i prijetili? Vi ste otac troje djece. Pa nisu mi prijetili indirektno, već direktno, svađate. To su ljudi iz tog miljeja. Neću sad imenovat tko, šta i tako dalje u nekakvom lokalu u mom kvartu. Prijatelji su mi da mogu završiti u kontejneru za smeće, da trebam voditi računa kud hodam, pločnikom i tako dalje. Evo. I to upravo zanimljivo, ljudi koji su štitili one koji danas prozivaju neke druge za slične postupke. Naime, ja za ovih dana pratim polemiku u medijima između vas i gospodina Kregara. Zbog čega bi se netko koji je kandidat za gradonačelnika uopće obazirao na vas ako sve ovo nije točno? Zbog čega bi se spuštao na nivo rasprave u kakvom i čijem stanu živite, čime se bavi vaša supruga? Je li to razina jednog gradonačelničkog kandidata i zbog čega on zapravo neprestano vodi tu polemiku s vama? Pa tu ste dobro postavili u principu pitanje. Ne? Zašto se želi stalno staviti na jednu osobnu razinu da je to moja malenkost, nešto ima protiv gospodina Kregara koji je navodno ugledan gospodin i tako dalje. To zanemaruje se jedan kontekst da sam ja radio svoj posao, a da je gospodin Kregar bio član nadzornog odbora. Ja uopće ne želim niti sad govoriti, niti osobno imam bilo što protiv gospodina Kregara, ali mi smo temeljem zakonskih ovlasti i Zakona o financijskoj policiji i drugih zakona jednostavno radili svoj posao, imali smo pravo i nadležnost kontrolirati te subjekte, odnosno to nam je naloženo od strane centralne službe. A zašto je gospodin Kregar se poistovjetio sa državom, sa tim sustavom? To je sad vrlo upitno pitanje. Da li moćnici? Da. Mislim, tu je još bio i dr. Ivo Josipović, koliko vidim, Boris Šprem, Valjak i neki drugi. Da li moćnici zapravo nametanjem tih nekakvih takozvanih sukoba traže zapravo politički alibi za nekakve nezakonite radnje, praktički stavljanje sebe iznad zakona? Pa to je ovdje očito. Mislim, ne treba dokazivati. Zašto biste se vi plašili istine? I vi, ja i bilo tko drugi. Ako ste istinoljubi, zašto biste prekidali kontrole? Zašto biste zabranjivali? Zašto biste progonili nekog? Ne, zašto? Ako ste čisti, trebate dopustiti da se taj posao radi normalno kao i svaki drugi. Očito nisu činjenice takve. Mi smo bili na pravom tragu, ali nažalost smo bili spriječeni to dokazati. Vidimo ovdje hrpu dokumenata ispred vas, da ne ulazimo sad u detalje. Zanimljiv mi je ovaj detalj o tome kako su zapravo, tko je to došao, tko je to zapečatio čak tri kata sa dokumentacijom koja je mogla izazvati veliku aferu, zapravo i velike kasnije zakonske nekakve sankcije. Pa ona je trebala izazvati, jer su trebale institucije sustava funkcionirati. Došla je interna kontrola po nalogu našeg glavnog inspektora, tada gospodina Stanka Vidića, došla je u van radnog vremena 15.9.2000. godine u večernjim satima, zapečatila je 14 ureda svakog od inspektora koji imao bilo kakav doticaj sa kontrolama posmrtne pripomoći. Znači, ured moje tajnice, moj ured, kolegin ured i tako dalje. Čak i traktove zgrade gdje se ti uredi nalazili. Ako su bila dva ureda na prvom katu, onda je zapečaćen prvi kat. Zašto institucije